ništa. Evo, meni je izuzetno drago da je i u ovim božićnim praznicima održan humanitarni koncert u organizaciji prvenstveno Daniela Sponze na njegovu inicijativu. Još jedan uspješno održan humanitarni koncert kojim smo osigurali određena sredstva, naravno građani grada Pule solidarno sa svim ostalima za jednu potrebitu udrugu. Mi se zbilja trudimo pružiti takve usluge našim članicama, ali isto tako i širom građanstvu, kako bismo zdravstvene usluge koje su na raspolaganju ženama koje su liječene od karcinoma dojke podigli na jednu bolju i višu razinu. Ponosni smo da možemo i mi gradu i našoj zajednici doprinijeti i na taj način, pa evo, uz zabavu, da svi skupa činimo i nešto dobro onima kojim znamo da je potrebno. Sa sredstvima koje ćemo dobiti, opremiti ćemo prostor za vježbanje. On je sada vlažan, neizoliran, a eto, ova će nam sredstva omogućiti da uredimo jednu malu dvoranu za vježbanje koja će uvelike pripomoći održavanju kondicije naših članica. Ja mogu samo poželjeti puno uspjeha u daljem radu udruzi GEA. Nadam se da će im ovaj iznos donekle olakšati djelovanje i evo, držim fige da bude što manje potrebitih za kojim će se taj iznos trebati namijeniti.